spriječeni podnijeti kaznene prijave. A jasno kaže kazneni zakon, članak 302, tko ne prijavi kazneno djelo, je također kazneno djelo. Najstarija jedna od ponosnih zviždačica, Ankica Lepej, nije doživjela pravdu. Prošlo je cijelo zapravo njezino radno vrijeme i život, preminula je, a pravda još u Hrvatskoj nije niknula, niti u tragovima. Osim nje, Vesna Balenović, koju presudu Vrhovnog suda Republike Hrvatske uzeli većinsko vlasništvo dionica INE, društvenog vlasništva našeg naroda, a drug, anemični, se boji trulih jaja. Koliko će zviždača u Hrvatskoj još morati poginuti, završiti u grobovima, da pravomoćno osuđena zločinačka organizacija završi u zatvoru i čisti mine na Golom otoku? Ako policija ne poštuje zakone, onda proglasite da je RHDO privatna prčija anemičnog koji se boji trulih jaja. Nikakav odgovor nismo dobili. Zakon o općem upravu